Stablo na ruskom putu zasađeno je za mir u svijetu. Zasadili su ga predstavnici sustava Yoga u svakodnevnom životu u povodu Međunarodnog dana mira. Rezolucijom UN-a iz 2001. 21. rujna određen je danom nenasilja i prekida neprijateljstava na globalnoj razini. Međunarodni dan mira utemeljila je Opća skupština Ujedinjenih naroda još 1981. u cilju obilježavanja i jačanja ideala mira među svim narodima i državama, namijenivši za njegovo obilježavanje 3. utorak u rujnu. Hrvatski savez joge u svakodnevnom životu pozvao je ovim putem sve ljude dobre volje koje pokreće ideja o svijetu bez ratova, nasilja, nemira i netolerancije da se pridruže ovoj inicijativi i obilježe Međunarodni dan mira. Na taj dan se meditira, molitva za mir, pozitivne misli se usmjeruju, zato jer znamo da svaka ljudska misao ima svoje djelovanje. I kaže se da za svaku reakciju je potrebna ona kritična masa. Tako isto i da bi se nešto pomaknulo u društvu je potrebna kritična masa i mi govorimo, ne samo mi, nego i UN govori o tome da kada postoji kritična masa ljudi koja misli nešto pozitivno, onda je ta ideja moguća i ona se ostvaruje. Posađeno stablo u Karlovcu simbol je mira, a sustav joga u svakodnevnom životu planira 2. listopada obilježiti Međunarodni dan nenasilja. To je ujedno i rođendan Mahatme Gandija. Da bi imali nenasilje, da bi imali mir, ne znači da smo kukavice koje želimo nešto izbjeći, nego moramo biti oni koji imaju svoju unutarnju snagu i zato je joga tu bitna. Jer mi govorimo unutarnji mir za svjetski mir. Tek ako smo u miru sami sa sobom, onda možemo djelovati i možemo na taj način postupati u svijetu. Ako imamo strah, ako želimo izbjegavati stvari, onda bježimo od njih i na taj način ponekad čak smo i agresivni. Da je obilježavanje Međunarodnog dana mira veliki događaj, dovoljno govori podatak da je prošle godine ovaj dan obilježen u 600-tinjak raznih vjerskih i duhovnih grupa u 80 zemalja svijeta. Primjerice, u Šri Lanki je u meditaciji sudjelovalo više od 300.000 ljudi.